Evo, pošto je Darko donio svu svoju opremu i onda mora se uključimo u program. Ajmo da se brzom vezom vratimo u čitanje apostola, gdje smo čuli kako Duh Sveti govori kroz svetog apostola Petra tumačeći tu novu pojavu govorenja jednim drugačijim načinom, drugačijom silom koja se projavila kroz apostolsku propovijed poslije silaska Svetoga Duha na njih, govoreći da nisu oni pijani, da nije to posljedica ispijanja vina, nego da je posljedica izlivanja Duha Svetoga. I da to što oni govore, da to nije obična riječ, da ne izvire iz ljudske prirode, nego se kroz ljudsku prirodu svima nama otkriva, da bi kao takva bila i pristupačna, ali da je njeno porijeklo božansko. I ima tamo lijepo rečeno da svaki onaj koji bude prizvao ime Gospodnje, da će se spasti. Duh Sveti od samog početka ukazuje na neophodnost prizivanja imena Hristovog. Isto to imamo i u onom obraćanju svetog apostola Pavla, punom sastavu Sinedriona, gdje im onako sa božanskom smjelošću, jer i govori božanskim carstvenim duhom svetim, govori da nema drugog imena kojim bismo se mogli spasti sem imena Isusovog. I to su prve projave pedesetnice, prva svjedočenja Duha Svetoga. Znači da se priča ne bi odlagala, da ne bi nepotrebno išlo u širinu, odmah se ukazuje na neophodnost ozbiljnog građenja odnosa sa onim koji je jedini naš spasitelj. To jeste, kažemo, dejstvo i cilj Duha Svetoga da nas privede njemu jedinom čovjekoljubcu, njemu koji je zapravo jedini naš spasitelj, kako i ime Isus svima nama nedvosmisleno otkriva. Tako da Duh Sveti od tada do današnjega dana vrlo revnosno ukazuje na neophodnost prizivanja imena Isusovog, a u isto vrijeme i vjerovanja da nama bez njega nema života, nema spasenja. Svako naše stanje, umno levitiranje, voljno raslabljivanje, srdačna nekakva rasijanost koja njega nema u fokusu, to nije posljedica djelovanja Duha Svetoga. To su ti, da kažemo, vakumi koji se uvijek ispunjavaju nekom vrstom zabluda, mnjenja, strasnih isparenja, razno raznih kombinacija koje vrlo vješto znaju da prikriju svoj kvalitet takozvanim lažnim duhovnim
ili kako ga nazivamo samo izgledom pobožnosti. Ali ako nema tog otkucaja unutrašnjeg čovjeka, kao što je, kažemo, naš tjelesni čovjek, on je vezan za otkucaje srca, ako tih otkucaja nema ili ako se oni prorijede ili uđu u neku aritmiju, to se onda odražava na naš fizički život. Tako i u duhovnom životu, ako ne postoji taj uravnoteženi ritam ili takt duhovnog srca koje priziva ime Gospodnje, u njemu i prepoznajući život, ali od njega ga i primajući, a to je, vidite, Gospode Isuse Hriste pomiluj me, to je kao kad srce, znate, sisa krv, znate, i pušta je. To je Isusova molitva, znate, to je, a prosto ako nije to, sad ovdje naravno ne izostavljamo razvojne faze i onaj terapeutski, pokajničko-terapeutski proces koji nas vodi do tog dobrog nalaza. On svakako postoji. Ali vidite, nije ni cijel život da prođe u tome. Znači, aj počni danas, pa za mjesec, dva, tri, da se opet vidimo, je li što bolje. Pa za pola godine ili godinu da kažemo, e, sad je dobro. Ali od tih dva mjeseca ili pola godine ili godinu zavisi naša vječnost. Jer ako se to u vremenu ne dovede u red, shvati je vječnost u aritmijama. Vječna aritmija. Tako da, prosto taj odnos prema imenu Božijem, on treba da bude kao odnos, znate, srca, znate, koje uzima, znate, prima, pričešćuje se životom i daje ga. Zato kad Duh Sveti kaže preko apostola, kasnije i preko svetih otaca, da prizivam ime Božje, to nije suvo prizivanje ili, ne znam, eto, tek tako. Nego to je bukvalno jedan vid pričešćivanja. To je primanja tih božanskih energija koje nam to ime i nosi i prenosi, naravno sve u jednom liturgijskom prostoru i ritmu crkve koje svakako podrazumijeva i primanje svetih tajni u svetoj liturgiji, u tajni pričašća, tijelom i krvlju, ali ne bez prizivanja imena. Bez prizivanja imena, da kažemo, suvo pristupanje čaši neće dati plodove. Jer srce nije spremno da primi. I možete da date krv nekome, da mu obezbijedimo odlične količine krvi, da bude njegova krvna grupa, on ne može to da primi. Iz nekog razloga ne može da primi. I onda džaba ubrizgavamo, znate, ne ide. Ima problem sa srcem, srce ga, neće ga. E, to je jedan vrlo važan moment u duhovnom životu, tačnije u podvigu našeg spasenja. Zato taj poziv Duha Svetoga da prizivamo ime Gospodnje, on je jako dubok. I tako mu treba i pristupati. Dođemo do toga da ime Gospodnje postane naša u blagodati prirodna potreba. To kad prizovemo njegovo ime, to je kao da dišemo, kao da srcu duhovnog čovjeka krv dajemo, život dajemo. A onda to srce može da da i plodove. Plodove pokajanja. Nazovimo to vrlinama.
Ali vrlina je prirodna posljedica pričešćenosti blagodaću Božiju. To isto kao kad povučeš, recimo, dim cigarete i onda ti dim izlazi na nos i na usta. Tako? Moraš disat. Samo što si povukao dim i onda dim izlazi iz tebe.